Grašak, kelj, grah. Obroci koji inače i nisu privlačni najmlađima, ali u školama na području općine Garčin s tim nemaju problema. Šta si dobio? Grašak. Da se sviđa? Da. Ko ti se sviđa ovaj obrok u školu? Dobro, dobar je. A dobrobit kuhanih obroka je višestruka. Kako iz škole kažu, to se vidi i po učenicima. I za sada od učiteljice imamo povratnu informaciju da su roditelji zadovoljni. Djeca jako dobro jedu. I mislim da je kuhani obrok nešto što nije luksuz, nego što je stvarno nužna potreba. Čim učenik ima kuhani obrok i ujutro lijepo kvalitetno pojede nešto, samim time bolje radi, bolje pamti i bolje su koncentrirani na posao. Dodjela obroka od početka školske godine započela je u matičnoj školi. Izuzetno smo zadovoljni. Prvo, kada smo projektirali školu, kada smo stavili kuhinju, mnogi su se čudili sve što kako izrealizirano je, imali su topli obrok djeca u školi koji je odlično prihvaćen kako od djece tako i od roditelja. Mi imamo ovdje u matičnoj školi 250 učenika, tu je podjela obroka organizirana u dva velika odmora, a od ove školske godine smo počeli sa kuhanim obrocima u područnim školama. Trenutno se topli obrok dijeli u područnim školama Savci, Bitsko selo i Klokočevik. Mi smo zadovoljni zato što od ove školske godine imamo evo kuhani obrok. Prošle godine su to bili pekarski proizvodi i mislim da je to odlična stvar što nam je ravnateljica omogućila da uđemo i sudjelujemo u ovom projektu. Vrlo smo iznenađeni pozitivnom reakcijom učenika na ovaj kuhani obrok. Djeca do sad sve što smo imali na meniju su prihvatila vrlo dobro. Čak traže i repete, što je pozitivno. Matična škola sada ima zadatak osigurati uvjete da se topli obroci podijele i u druge dvije područne škole, u Trnjanima i Zadubravlju. Trenutno stvaramo uvjete za još dvije područne škole i nadam se da će u drugom polugodištu, s početkom drugog polugodišta, krenuti hrana i u te dvije područne škole, pa ćemo onda imati pokrivene sve područne škole sa kuhanim obrocima svaki dan. Osim osiguranja kvalitetnog obroka, cilj ove inicijative je i širenje svijesti kod najmlađih o zdravim navikama. Bez pomoći općine puno toga vjerojatno ne bi mogli realizirati. Tu nam naravno pomaže Brodsko-posavska županija. I općine Brodsko-posavske županije imaju razumijevanja prema našoj školi i općenito prema osnovnoškolskom obrazovanju. I evo, uz pomoć općine ćemo dobiti i nekakvu donaciju, tako da ćemo uspjeti podijeliti u drugom polu godištu i učenicima u područnim školama obroke i kad krene projekt za djecu u riziku od siromaštva koje provodi Brodsko-posavska županija, očekujemo da se svi učenici imati besplatan obrok ovdje u školi. Mi pokušavamo kroz ove kvalitetne uvjete koje imamo, kroz samu školu, kroz sportsku dvoranu, kroz aktivnosti koje učitelji i nastavnici provode ovdje u školi, kroz znači sadržaj koji ima ovdje, da imamo što kvalitetniju edukaciju, odnosno obrazovanje i da mogu što kvalitetnije krenuti u život, odnosno srednju školu pa nadalje. A projekt toplog obroka samo je jedan u nizu kojim se želi podići standard školstva na području ove općine.